kojem se nalazimo, pa čak i ova naše dvorište koje nam pruža velike mogućnosti. A osim što je to prostor, ja to uvijek volim naglasiti, to je naš projekt koji nam traje od studenoga 2020. do studenoga 2022. U sklopu toga smo uspjeli obnoviti i našu zgradu, na što smo jako ponosni, ali smo dobili i dosta prilike za programe. Od programa koje, što se tiče glazbe, imamo glazbene večeri u kojima će večeras nastupiti naši drenovski glazbenici Stipe Bilić, Dora Draclin i Antoni Havelka. Pa poslušajmo.
Draga publiko, dobra večer i sa strane nas izvođača. Iznimno nam je zadovoljstvo da smo večerašnji koncert počeli s jednim zaista remek dijelom komorne glazbe i to dijelom jednog obljetničara, Ludwiga van Beethovena, čiju smo 250. obljetnicu rođenja trebali u punom sjaju proslaviti prije 2 godine, ali zbog poznatih razloga nismo uspjeli, pa stoga te proslave se zapravo sada cijelo vrijeme post festum nadograđuju na 2020. Ovo što smo upravo čuli, kao što vidite u svojim programima, je jedno mladenačko djelo. Beethoven je to napisao 1798. Imao je svega 28 godina, tu otprilike naše godište. 1800. je izvedeno i od samog Beethovena i zapravo je na neki način bilo godinama nakon toga svojevrsni poligon za iskazivanje virtuoznosti mnogih tadašnjih pijanističkih virtuoza. Kritičari su također naglašavali njegovu svojevrsnu protočnost, prirodnost i jedan šarm mladenački i bez ikakve sklonosti nekoj izvještačenosti ili kiču. Tom triju ćemo se vratiti na kraju ovog koncerta, naime sa finalom, sa zadnjim trećim stavkom, kako bismo još jednom odali dužnu počast tom zaista velikanu klasične glazbe bez koje, eto, ni Europska unija ne bi imala svoju himnu da nije bilo njega. Mi sad nastavljamo, idemo u Francusku, do Camilla Saint-Saënsa. Za sad pozdravljamo našu Doru. Idemo u samu srž francuskog romantizma. Saint-Saëns je bio orguljaš, kompozitor, pijanist i dirigent i skladao je naime svoj poznati ciklus Karneval životinja, koji je on nazvao isprva zoološka fantazija i namjeravao je izvesti u isključivom svom krugu svojih prijatelja. Naime, to djelo nije samo humoristički prikaz raznih životinja, nego i u njemu ima i određenih ironijskih elemenata gdje je on portretirao i neke svoje suvremenike. A osim tih ironijskih elemenata ima i zaista određenih glazbenih, ajmo reći, spomenika, primjerice Jacques Offenbachu ili Hectoru Berliozu. A iz tog ciklusa je zaista evergreen, možemo reći, djelo koje ćemo sada upravo čuti, koji prikazuje jednu vrlo elegantnu životinju, labuda. Da, evo, znači ovo djelo je zapravo vrlo prigodno za ovaj grad, budući da se radi o karnevalu, a skladba se zove Karneval životinja. Saint-Saëns je u ovoj skladbi svaki stavak posvetio jednoj životinji i jednom instrumentu najčešće, pa je recimo tako flauta ptica, dok je kontrabas slon, a violončelo je to labud. Tako da, ovo spada u jedno od možda najpoznatijih djela za violončelo, ovako čuje se po filmovima, serijama, svugdje svako malo, zbilja na vjenčanjima, čak ponekad i na sprovodima. Tako da eto, nadam se da će nam se svidjeti.
djelo koje uistinu nikad ne gubi svoju svježinu. Bez obzira što je Anthony spomenuo da se uvijek izvodi i na neki način postoji opasnost da bude presvirano, ali zapravo po mom mišljenju ima tu određenu lakoću i jednu neizmjerljivu lakoću izražaja da naprosto neiscrpne su mogućnosti naših interpretacija tom djelu. Sa francuskog romantizma sljedeći korak ide u Rusiju, u kasni romantizam Aleksandra Skrijabina, u rano 20. stoljeće. Aleksandar Skrijabin je bio veliki pobornik zazivanja i predodžbe boja i povezivanja boje sa zvukom. On je čak razvio čitav jedan sustav učenja koji je zapravo vrlo interesantan onima koji se bave takvom vrstom na neki način povezivanja različitih umjetničkih izričaja. U tom smislu sviram i ove dvije poeme da uđemo u blok poema, kao što možete vidjeti na vašem programu. Ove dvije Skrijabinove poeme su zapravo njegova razmjerno isto rana djela, u kojima se već nazire čitav jedan razvojni put koji će on poslije proći kao skladatelj. Dakle, dvije poeme od Aleksandra Skrijabina. Dvije poeme kao dva portreta. Jedna je izrazito lirska i introvertirana, a druga je zaista vatrena i strastvena.
Malo duže vas molim samo. Ili smo mi prebrzi, ili se vama ne sviđa dosadašnji tijek. Šala mala. Na sljedeća točka programa je jedna meni prije par dana sasvim nepoznata skladateljica i vjerujem još nedovoljno priznata općenito koliko mi se čini. Također iz Rusije, Marina Dranišnikova. Rođena je u obitelji glazbenika, njezin otac je bio svojevremeno i glazbeni ravnatelj Marinski teatra u Sankt Petersburgu. Ova poema za obou i klavir nastala je 1953. Na neki način je zapravo izvadak romantizma, nekog kasnog romantizma, možda postromantizam, kako god to nazvali. U svakom slučaju jedno predivno djelo koje zaista zavređuje da se više puta izvede. Ne znam, Dora, imaš li što za dodati? Pa evo, možda bi jedino htjela reći da koliko je meni poznato je ovo čak prvi put da se ovo djelo izvodi u Hrvatskoj, tako da je ovo zapravo jedna mala praizvedba, reklo bi se. Imamo malo logističke probleme s obzirom na pult koji je relativno mal, a note kojih ima. Tako da sva sreća da imamo Antonija koji može tu intervenirati u slučaju nekih nepogoda.
Zaista predivna skladba. Evo sad ste se mogli uvjeriti da nažalost nije uvijek da je nekad recepcija, odnosno povijest interpretacije često puta nepravedna i u cijelom stvaranju kanona
repertuara znamo zanemariti ovakve dragulje koje nam svako toliko nekako daju to znanja da moramo biti otvoreni za stvaralaštvo koliko je god to moguće. Naravno, sve obuhvatiti je nemoguće po onoj staroj izreci vita brevis ars longa. Nastavljamo i dalje s romantizmom, njemačkim romantizmom i jednom posebnom, meni posebno dragom skladbom Roberta Schumana, Arabeska ili arabeske na njemačkom. Sami znate što je arabeska, ornament. Zapravo je to jedno djelo koje je posvećeno jednoj stanovitoj pripadnici plemićkog staleža Friederike Sere, koja je na neki način bila kao počašćena dama, zapravo vjerojatno je i ona svirala klavir i mogla je na nekoj pristojnoj razini odsvirati tu arabesku, koja zapravo nije po ničemu manje zahtjevna, zbog toga što je možda u usporedbi s nekim drugim komadima relativno laka. Arabeska je zapravo ono što je i Friedrich Schlegel dobro naznačio, jedan suptilni izričaj, jedna forma koja zapravo želi transcendirati sve postojeće konvencije što se tiče forme, što se tiče izričaja, i tu je zapravo Schumann, ajmo reći, totalno u svom elementu. To je isto također jedno mladenačko djelo Schumanovo koje na poseban način izriče isto njegovu osobnost, jer unutar te arabeske koja je u načelu lirska postoje dva lika. Eusebius i Florestan, jedan je elegičan, drugi je više živahan, zapravo dvije facete, možemo reći, Schumannove osobnosti. Uživajmo dakle u arabeski Roberta Schumana. A da bi sve mirno prošlo, imamo opet jednog i asistenta.
Eto, približili smo se samoj završnici i opet, kao što sam najavio, našem Ludwigu van Beethovenu. Gassenhauer trio, to smo baš u tijeku proba istraživali. Zapravo Gassenhauer nije bila neka specifična ličnost, odnosno primjerice nije bila ličnost kojoj bi Beethoven posvetio ovaj trio. Naime, to je ličnost koju je posvetio je zapravo jedna grofica Maria Wilhelmine von Thun. Kao i mnoga svoja djela, on je običavao posvećivati groficama i staleškim pripadnicama ljepšeg spola. Dakle, ovaj trio Gassenhauer je nazvan Gassenhauer jer se zapravo melodija trećega stavka pjevušila po ulicama tadašnjeg Beča, zato Gassen, ulice. To je jedna melodija iz jedne drame Giocoso, svojevrsne komične opere, austrijskog bečkog kompozitora Josefa Weigla. Zove se L'amor marinaro ossia il corsaro. Tu naime u ovoj, tako barem sam zaključio, u ovoj melodiji koju ćete čuti odmah na početku stavka i na čiju je melodiju zapravo komponiran cijeli stavak u formi varijacija, pjeva zapravo jedan kapelmajster, svojevrsni lik Chisol Faute iz opere. On govori prija che ho l'impegno, magistral prenda far uo merenda. Što sam ja nekako preveo, prije nego što pred gospodara stupim, valja mi nešto prigrist. Stoga je eto ovo jedan obol hedonističkom duhu i hedonističkom Beethovenu, jer znamo Beč je uživalački grad i mi zapravo na neki način sada utjelovljujemo bečke prilike ranog 19. stoljeća.
ne znam da se trebamo zahvaliti, trebamo. Evo, u ime izvođača, drago mi je da smo uspjeli nekako ovaj program u iznimno kratkom roku pripremiti. Imamo još nekakve druge nastupe u planu tijekom ljeta, tako da nam je ovo jako dobro došlo kao probijanje leda. Molim? Da sad ne, ali bit će tijekom narednih godina perioda. Da. Eto, drago mi je da smo uspjeli čuti zaista evo neke isto Gassenhauer trio, ne znam iskreno kad je i da li je uopće izvođen u Rijeci, tako da tu Drenova zaista ima privilegiju i vi kao publika. Ja ću ovako možda malo privatizirati i iskoristiti jednu, čisto da na glas kažem koja nam je želja. Želja nam je usustaviti i revitalizirati kulturni život. Drenove naravno u skladu s mogućnostima, nisu uvijek, nekad su bolje, nekad su manje bolje, ali trudimo se. Nekako ja ovih dana kad smo imali te probe, onda sam razmišljao o ovoj zgradi kako bi bilo lijepo na prvom katu oformiti nekakav salon i dopremiti instrument, to pravi instrument, polukoncertni klavir, recimo u nekoj budućnosti, i onda iskoristiti zapravo i nuditi drenovskoj publici tijekom cijele godine ovakve programe. To nam je neki dugoročni cilj i želja od kojeg mislim da ne bismo trebali odustati, barem ne lako, jer eto i ovi koncerti koje smo imali od 2019. s pauzom 2020. zapravo pokazuju da publika zaista ima interes i da ne mora sve biti centrirano isključivo u središtu grada, u poznatim institucijama, nego da umjetnost i kultura treba biti prisutna gdje je god to moguće, u svakom Hvalim Stipe, tebi i Dori i Antoniju i da još jednom kažem kako smo ponosni što s vama surađujemo, što nam pružate ovako veliko zadovoljstvo, a sve ostalo si ti rekao, ne moramo uvijek sve u centru grada imati i doživljavati, neka budemo mi ta publika drenovska koja je prva koja probija led na neki način i ima ovako koncertiranje na rubu grada. Hvala vam. Ja se nadovezujem, naravno ne želim puno duljiti, vidim da već neki posežu za pićima, tako da... Ovo je jedan dodatak mali, ajmo na mali dodatak na kraju. Znao sam da će se to dogoditi. Dugo smo pljeskali. Dugo ste pljeskali. Ne znam da li bi bilo uputno da iz Beethovna izvučemo par varijacija. Sve bi bilo uputno. Mi vama vjerujemo. Ili hoćete čuti još jedanput cijeli zadnji stavak, kako još imate volje i energije. Ne znam. Nadam se da me kolege neće i da neće biti u smislu dajte malo to honorirajte. Ne znam da od minore 7. varijacije. Ovo je zapravo dosta postmodernistički sad, na neki način zahvat. Izdvajamo iz cjelokupnog dijela samo jedan fragment, tako da eto, od 7. varijacije u molu do kraja, pa što Bog da.
Dora, pa molim te, reci nekoliko rečenica o sebi, a i o večerašnjem koncertu neke impresije. Evo, moje ime je Dora Draclin i ja sam obojistica iz Zagreba koja, eto, igrom slučaja putem poznanstava sa dvoje prekrasnih kolega, već sada po drugi put ovdje na Drenovi, u sklopu ljetnih koncerata koje organizira Udruga bez granica. Eto, i moram reći da stvarno i prve godine i sad mi je bilo stvarno čast i zadovoljstvo nastupati ovdje pred ovom toplom drenovskom publikom. I eto, ja već imam svoje malo mjesto ispod Oleandra na pozornici koje planiram sačuvati za iduću godinu. Eto, super, hvala. Reci nam nešto o jednoj praizvedbi. Imali smo znači nešto što se još nije u Hrvatskoj izvodilo. Koje je to djelo? Tako, evo, Stipe Bilić na klaviru i ja izveli smo skladbu Marine Grenišnikove koja se zove Poema. I eto, znači to je ovako jedna neoromantična skladba za obou i klavir za koju, eto, mogu reći da mi se čini da je na ovom koncertu prvi put izvedena u Hrvatskoj. Bravo, dakle ekskluziva. Ekskluziva, hvala ti. Hvala lijepo. Hvala vama. U početku pozdravljamo Antonija Havalku, također našeg Drenovčana, koji je, znači kao i Dora, već drugi puta nastupio u društvenom centru Drenova. Recimo nam kratko o sebi i nešto o koncertu i svojim impresijama. Evo, ja sam Antoni Havalka, violončelist, rođen sam ovdje u Rijeci, na Drenovi, točno u ovoj zgradi ovdje sam išao i u vrtić, u Lamara. Na Drenovi sam pohađao i školu osnovnu u Fran Franković i jako mi je drago evo, da sam imao prilike već drugi put nastupiti ovdje. Mislim da je ovo jako dobar događaj za Drenovu, tim više što evo, i večeras smo imali prilike ovdje vidjeti ljude kojima možda ne bi bilo lako dostupno otići do grada, i starije ljude koji su možda teže pokretni, i djeca koji nemaju strpljenja biti u kazalištu i tako. Znači, ovo sve čini da kultura bude dostupna ljudima kojima možda neće ne bi bila. Tako da, evo, zato mislim da je jako važno da kultura dođe i u dijelove grada koji nisu samo centar, da ne bude centralizirana kultura, nego da nas zbilja dođe gdje god je to moguće. Eto, bravo, Antoni, bili ste odlični ti također i čak si, čula sam, dobio jednu pohvalu kako je tvoj instrument bio jako akustičan. Hvala ti. Bravo, hvala. Evo, hvala ti, Stipe, što si nam već treći puta gost u našem društvenom centru Drenova, a kada si prvi put bio je to samo Zavičajni muzej. I dakle, 3 koncerta si već imao na Drenovom prostoru, naš vanjski je prostor, ali to je sve dio zajedničkog društvenog centra Drenova. Reci nam ukratko koju rečenicu o sebi
i da to ostane za gledatelje i također o nekim tvojim impresijama za večerašnjeg. Evo, ja sam Stipe Milić, Riječanin, Drenovčanin. Završio sam studij klavira u Zagrebu i u Gracu i u Italiji. Sad koncertiram i djelujem pedagoški u Zagrebu na Muzičkoj akademiji, to je sad nekakva kratko profesionalna biografija. Što se tiče Drenove, ja sam zapravo od uvijek još kao srednjoškolac imao niz nastupa sa DVD Drenova zborom i tu se već začela nekakva trajnija suradnja, to je bilo u sklopu nekih nastupa u crkvi, u župi, za blagdane najčešće pa i van tih perioda. Što se tiče suradnje sa udrugom Bez granica, moram reći da vidim tu veliki potencijal i da pače već smo ostvarili zapažene rezultate koje mislim da su za ne samo Drenovu kao jedan kvart u Rijeci, nego i za samu Rijeku od presudnog značaja, pa usudio bi se reći čak i širu regiju, ako ne i županiju. Upravo po tome što, kroz jednu zdravu simbiozu i suradnju sa udrugom, s pojedincima iz udruge, također i s ljudima, Drenovčanima, kolegama, i s Antonom Havelkom, mojim starim znamcem, kolegom iz glazbene škole i Matematičkim odgom. I naravno, uvijek nastojimo da to ne bude previše privatizirano, da uvijek imamo i druge ljude tu uključene, pa je tu bila Dora Draclin. Ove godine jedanput je bila jedna pjevačica, Lorena Krstić. Moj cilj, kao jednog od, usudio bi se reći, možda važnijih ljudi koji su bili u tom umjetničkom smislu angažirani da radimo ovakve koncerte, jeste da s vremenom etabliramo po mogućnosti jedan kulturni život u sklopu ove zgrade u kojoj se tu nalazimo, da nam to bude određeni koncertni prostor gdje bi mogli u svako doba godine ostvarivati naše najčešće komorne koncerte, komorne glazbe s ciljem i sa s ciljem promoviranja općenito klasične glazbe, ali i hrvatskog stvaralaštva, možda baš i lokalnog izričaja. To je još nešto što mi momentalno struji kroz glavu kao jedan bitan aspekt prezentacije našeg hrvatskog stvaralaštva, koje je uvijek bilo u doticaju sa tokovima europske kulture. Tako da je moja intimna želja da ovaj prostor maksimalno iskoristimo, ovu lokaciju, da još postignemo možda i bolje uvjete koncertiranja s boljim instrumentom, adekvatnim klavirom, koncertnim, koji nam može još pružiti još veći užitak i publici i nama izvođačima, i koji će onda na taj način zapravo dokazati da ne mora sve biti u samom centru zbivanja, nego da je kultura zaista ovdje da odgajamo nove naraštaje, isto Drenovčane, pa i oni koji su van Drenove, da Drenova postane jedan atraktor, možda ili na neki način nova točka te kulturne dinamike, i da tu ona zaista bude prepoznatljiva. I unutar Rijeke, i van Rijeke, kažem, igramo možda i u nekoj budućnosti u perspektivi i na regiju, ko zna i na Hrvatsku, pa i na međunarodnu aktivnost. Tako da u tom smislu ja nastojim biti optimist i jesam optimist i smatram da možemo kroz godine i godine daljnje suradnje ostvariti nekakve još, ajmo reći, etabliranije kulturne događaje, jer ovo što smo danas doživjeli, ovaj koncert sa ovakvim repertoarom i sa ovakvom razinom muziciranja, to odgovorno tvrdim, tog se ne mogu posramiti ni puno veće. To jest, na tome bi bile zavidne i puno veće sredine, odnosno koncertni prostori već etablirani kao takvi. Tako da smatram da tu zaista imamo što pokazati i da smo tu na pravom putu da to još uzdignemo na jednu veću razinu.
Hvala ti Super. na tim lijepim riječima i znači svima nama ostaje to kao ta želja, jedan zadatak da se mi, a i šira zajednica pokrenemo da nađemo sredstva i mogućnosti da se takve stvari i događaju. A to ćemo naći tako da pišemo projekte. Pišemo projekte i radimo crowdfunding. Da, svim mogućim sredstvima, legalnim, naravno. Hvala. super, hvala lijepo. Hvala. Hvala.